Dobar vam dan. Dobrodošli u još jednu kroniku Zagrebačke županije. Veselo je bilo u općini Rugvica, ali i u općini Križ. Ove županijske općine proslavile su svoj dan. Općina Rugvica najbrže je rastuća i najperspektivnija općina u Hrvatskoj, istaknuo je njen načelnik Mato Čičak za svečane sjednice povodom proslave Dana općine. Mi smo sretni, mi smo općina investicija, mi ćemo to nastaviti, poticati naše poduzetnike, investitore da ih što više privučemo u Rugvicu i da toga imaju koristi naši mještani. Osnovni prihod općine leži u gospodarstvu i investicijama u industrijskoj zoni, te slobodno možemo reći da je Rugvica zajedno sa Zagrebačkom županijom prijatelj poduzetnika. Dali smo zapravo postrek veliki IKEA da dođe tu, jasno da smo svu dokumentaciju koja je bila potrebna i koja je ono što je bilo do nas napravili smo u jednom vrlo kratkom vremenu i veseli nas eto i Rugvica i Zagrebačka županija, mi smo prijatelji gospodarstvenika, obrtnika i u nama imaju saveznike i partnere, pozivamo ih da dođu ne samo u Rugvicu nego i na druge destinacije u Zagrebačkoj županiji i zaista ćemo sa njima graditi jedan partnerski odnos i dalje. Prema podacima FINE, prihodi poduzetnika sa 600 milijuna kuna u 2013. porasli su na 1,6 milijardi kuna u 2015. godini. Nadamo se da ćemo ove godine dostići 2 milijarde prometa naših poduzetnika. Ako se to ostvari, to bi Rugvicu svrstalo u top 10 hrvatskih općina. Uz sve to u općini se poseban naglasak stavlja na djecu i mlade. U njih se ulaže kroz stipendiranja. Osnovnoškolcima su pak osigurani besplatni udžbenici, dok će oni najmlađi do kraja 2017. godine dobiti novi vrtić. Gradnja reciklažnog dvorišta i vodovodne mreže u Šrincu, obnova Doma kulture Milke Trnine u Vezišću samo su neki od realiziranih projekata o kojima se govorilo na svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Križ. Čeka nas izazovna 2017. godina, te se nadamo da ćemo uz pomoć svih dionika, svih partnera, uz pomoć Zagrebačke županije, ali i ostalih viših razina vlasti, realizirati sve ono što ćemo donijeti odluku. Tijekom protekle godine dana na razne natječaje i javne pozive prijavljeno je više od 30 projekata i programa, a u različitim fazama realizacije su i projekt Hladnjače za voće, pogon za proizvodnju namještaja i parketa. Glavni projekat koji smo već dugo najavljivali, dakle glavni projekt u sklopu našeg mandata četvrogodišnjog, to je izgradnja i opremanje novog dječjeg vrtića za 11 milijuna kuna, od kojeg također očekujemo i nekakve partnere koji bi sufinancirali cijeli projekt. Sjednici je prisustvovao i predsjednik Županijske skupštine Dražen Bošnjaković, koji je istaknuo da je općina Križ jedna dobro organizirana općina sa stabilnim prihodima. Iz godine u godinu se tu vidi napredak. Ono što bi volio vidjeti, moram priznat, možda pokoji više projekt u gospodarskoj zoni, jer oni imaju prilične kompatibilne te prednosti, imaju izlaz na autocestu i mislim da bi mogli biti zapravo atraktivni možda sa razvojem gospodarstva. Kako smo članica Europske unije, tu vidim zapravo prigodu na njih. Bošnjaković je istaknuo kako će županija i dalje podupirati sve svoje općine, biti njihov saveznik i partner. U tijeku su radovi na kanalizacijskoj mreži u Samoboru. Vrbovčani su dobili novu prometnicu, a u Jastrebarskom se planira izgradnja nove osnovne škole. Jastrebarsko će dobiti novu osnovnu školu. Za njezinu gradnju grad je osigurao zemljište, izradio prostorno-plansku dokumentaciju i idejni projekt, te ishodio lokacijsku dozvolu. Ja iskreno vjerujem, nadam se i očekujem da županija u sljedećim koracima nastavi ovaj projekt, jer je važan i za županiju, i za Jastrebarsko i naravno za našu djecu, za naše školarce. Odlukom Županijske skupštine gradnja škole u Jastrebarskom uvrštena je u prioritete kapitalne gradnje. Nadam se da će ukupna faza projektiranja, to znači glavni projekti za dobivanje dozvole, biti gotovi i spremni. Oni će onda pokazati ovaj iznos koji bi trebao se osigurati za izgradnju. Prije svega, mislim da nismo rekli da se ovaj projekat kani realizirati u dvije faze. Prva faza bi bila sama škola, objekt škole, a druga faza bi bila športska dvorana. Župan je istaknuo kako je županija u školske objekte na području grada Jastrebarskog uložila 30 milijuna kuna.
a jedan od najopterećenijih prometnih pravaca u Jastrebarskom je županijska cesta od Novaka Petrovinskih do Drage Svetojanske. Gradonačelnik Novosel upoznao je župana Kožića s problemom ove prometnice. To je prometnica iznimno velike količine teretnog prometa. Tu su veliki pogoni i Jane i niza drugih gospodarskih subjekata kojima je šleper jedno od osnovnih sredstava za njihov rad. Cesta je zaista u dosta lošem stanju i problemi prometa su svake godine sve izraženiji. Župan je podsjetio na godišnji prihod županijskih uprava za ceste koji iznosi oko 62 milijuna kuna, a što je premalo za kvalitetno održavanje 1261 km županijskih i lokalnih cesta. Ono što se ko županija i županijska uprava smo zalagali i zalažemo se da na neki način i državna razina u smislu definiranja tih financijskih sredstava, njihovog prihoda, se razumiju potrebe prije svega za županijske i lokalne ceste iz razloga što gradnjom novih poduzetničkih zona i potrebe za izgradnju novih prometnica koje su onda to uglavnom županijske i lokalne, ali i za održavanje postojeće mreže su potrebna značajna veća sredstva. Inače, ŽUC će ove godine za saniranje najugroženijih prometnica na prostoru županije dići kredit u iznosu od 50 milijuna kuna. Nakon više od 3 godine dovršena je spojna cesta Đurište-Kolodvorska u Vrbovcu, a krajem kolovoza ona je i svečano puštena u promet. Nova prometnica postala je nova žila kucavica grada Vrbovca. Budući da je to skraćivanje puta, dakle, od ulaska u Vrbovec, odnosno od metropole Zagreba prema ovom dijelu, dakle, gospodarskom grada Vrbovca. Ujedno što skraćuje put, prometnica ima i gospodarsku važnost jer povezuje postojeću industrijsku zonu i novu gospodarsku zonu Poduzetnik sa željezničkom stanicom. Istodobno ta je prometnica i spoj prema Vrbovečkoj zaobilaznici. 1860 metara, 6 metara dakle ukupnih sa svim elementima, dakle odvodnje ceste, pješačkim hodnicima, nogostupima. Ukupna vrijednost investicije je 5 milijuna kuna, a sredstva za izgradnju uz grad Vrbovec osigurali su Ministarstvo regionalnog razvoja i Zagrebačka županija koja je izdvojila oko 3 milijuna i 400 tisuća kuna. Jasno da je ova investicija prije svega bitna i za građane grada Vrbovca, ali posebno one koji se bave poduzetništvom, jer evo, cesta prolazi kroz 3 poduzetničke zone i svi oni koji su sada tamo, ali posebno oni koji će sutra biti sa svojim prostorima, svojim objektima, sa svojom proizvodnjom, osjetit će kvalitet ove prometnice. Mislim da smo napravili jednu dobru stvar i za gospodarstvo, i za stanovništvo, i za naravno promet. Župan Kožić tom prilikom je istaknuo kako županija i drugim općinama i gradovima kroz svoj odjel za promet i komunalnu infrastrukturu, ali i gospodarstvo, pomaže da se razvijaju gospodarske zone. Njih ima preko 20 koji su aktivne na prostoru Zagrebačke županije, a ima preko 500 objekata koji rade, funkcioniraju sa značajnim brojem zaposlenih. Posebno se radujemo i veselimo onim proizvodnim pogonima, no ima i distributivnih centara, ima logistike drugog tipa, ima uslužnih djelatnosti, ali sve što je bitno, to je da je u njima određeni broj zaposlenih i da na takav način evo, stvaramo mogućnost da se kvalitetnije i bolje živi i da ljudi dođu do svog zapošljavanja. Započeli su radovi na drugoj fazi izgradnje kanalizacijske mreže naselja Jelenščak u Samoboru, kojim će priključak na kanalizaciju dobiti 288 građana. Moram napomenuti da relativno do pred par godina grad Samobor nije imao na adekvatan način, na neki najbolji način riješenu tu fekalnu kanalizaciju i ovo će biti, još jedan put moram napomenuti, jedan od velikih interesa ne samo za grad Samobor nego i za naše građane grada Samobora što će imati mogućnost priključenja na fekalnu kanalizaciju. Radi se o projektu izgradnje nešto više od 1,5 km kanalizacije, a za koji je dobiveno 660 tisuća eura iz europskih fondova.
S ovim projektom ćemo pokriti najveći dio baš grada Samobora. Još imamo uvijek probleme u našim mjesnim odborima. Oni nemaju mogućnosti priključka na kanalizaciju, jer napominjem, grad Samobor je dosta razvedeno područje, jer imate dosta dislociranih mjesnih odbora koji prosto je nemoguće ih obuhvatiti jednim projektom. Odvodnja Samobor za ovaj dio kanalizacijske mreže izdvojila je 1.200.000 kuna. Sami radovi u prvoj fazi su započeli 2014. godine, gdje je već tvrtka odvodnja Samobor, koja je u vlasništvu grada Samobora, sudjelovala sa cirka 600-700.000 kuna u tim fazama pripremnih radova i samog tog prvog segmenta, odnosno prve sekcije koja je u to vrijeme izrađena, s obzirom da su nam ta sredstva bila dostupna iz naknade za razvoj i da su imovinsko-pravni odnosi na tim područjima bili već ranije riješeni. Nažalost, mogućnost priključka još uvijek nema oko 35% građana. Zamjenik župana Rudolf Vujević ističe kako je važno da se u županiji radi. Mi u Samoboru smo prisutni i u nekim drugim projektima, ovo je samo početak priče. Zajedno s Hrvatskim vodama smo sanirali potoke koji su vrlo bitni, s obzirom da sam i načelnik stožera i vrlo često smo sa i direktorom i zamjenikom u obilasku ovih terena izgrađeni na nasip i velike investicije su iz Hrvatskih voda napravljene u gradu Samoboru koje se ne vide, ali će se vidjeti na zaštiti naših stanovnika i žitelja Samobora da neće biti stalno u ugrozi. Radovi bi trebali biti gotovi do kraja prosinca i time će biti zaokružen sustav fekalne kanalizacije za naselje Jelenščak, a do 2020. predviđeno je priključenje cijelog sustava na novi kolektor. Po svježe i domaće mlijeko, ali i sir moći će mještani Bestovja, gdje je postavljen mljekomat obitelji Baršić, a partner ovogodišnjeg izdanja jesenskog bjelovarskog sajma bila je Zagrebačka županija. Na sajamskom prostoru u Gudovcu održan je jesenski međunarodni bjelovarski sajam, kojem je ove godine partner bila Zagrebačka županija. Puno je stvari i puno razloga zbog kojih smo ovdje prisutni, jer zna se da Zagrebačka županija značajno izdvaja za razvoj poljoprivrede na svom području, da imamo poljoprivredu kao bitnu gospodarsku granu. Najveća poljoprivredna, gospodarska, obrtnička i turistička manifestacija okupila je oko 500 izlagača iz Hrvatske i 15 stranih država. I ovogodišnju manifestaciju obogatili smo novim i zanimljivim sadržajima. Osim izložbenih i uređenih površina, naš sajam postoje mjesto komunikacije zbog velikog i raznolikog broja izlagača. Velike sajamske površine i velikog interesa javnosti smatramo da će se na prostoru Bjelovarskog sajma odvijati uspješna poslovna suradnja. Sajmovi su i dalje izuzetno bitno mjesto prezentacije poslovnih mogućnosti izlagača, novih tehnologija i poslovnih trendova. Prije svega je to i razmjena za naše proizvođače određenih iskustava, a ono što mi se čini da je za poljoprivrednike izuzetno bitno je i to da praktički će, nadam se, isklopiti određene poslove. Županija je na sajmu predstavila svoje robne marke, aktivnosti u poljoprivredi, ali i konzultantske usluge regionalne razvojne agencije. Također, osigurani su i pokloni za najmlađe uzgajivače goveda, koji su se predstavili na Bambino kupu. To je nešto što je garancija da će i to stočarstvo, bez obzira koliko je u teškoj situaciji, sutra imati nekoga ko će se baviti time. Župan Kožić je naglasio kako će županija i dalje skrbiti za razvoj poljoprivrede. Na taj način čuvamo ruralni prostor, da na taj način stvaramo uvjete da mladi ostaju u tim prostorima, da se ne iseljavaju, a bez razvijenog sela neće biti ni jakih i velikih gradova. Obitelj Baršić, članovi mljekarsko-stočarske zadruge Proizvodi sela, postavili su svoj mljekomat u Bestovju. Svoj prvi mljekomat postavili su prošle godine u Zagrebu. Jednostavno nismo mogli sa industrijama na kraj i krenuli smo svojim putem pokušati da opstanemo, jednostavno, ništa drugo. Uz svježe mlijeko mještani Bestovja na istom će mjestu moći kupiti svježi sir i vrhnje. Tu ima i siromat uz to, to je prvi siromat u Hrvatskoj koji smo mi uz mljekomat, tako da ima u ponudi svježeg sira i vrhnja. Siromat je kapaciteta 50 komada svježeg sira te isto toliko mjerica vrhnja, a dnevno se proda oko 120 litara mlijeka. Zadovoljni smo. Inače, ovo je 15. mljekomat kojeg je sufinancirala Zagrebačka županija.
Stravična nesreća pogodila je šestoročlanu obitelj Sokač iz Brezina krajem kolovoza. Željko i Maja izgubili su sve što su imali u požaru kuće u kojoj su živjeli sa Željkovim roditeljima. Vatra je progutala sve što su teško izgradili i stvarali, a oni su tu večer sa svojih četvero male djece morali odseliti kod Majinih roditelja. U pomoć obitelji potrčali su mnogi mještani. Uskoro su došli i vatrogasci, no ništa nisu uspjeli spasiti. Ostalo im je samo ono što su nosili na sebi. Srećom, nitko od obitelji nije u trenutku požara bio u kući. Drugi svi su stvarno pomagali od srca i stvarno su tu bili garavi. Ono, dok su krov skidali, to sve razbijalo, sve trgalo, spašavalo. Ljudi me stvarno poznali, da bi me iz cijele Hrvatske zvali, iz Švicarske, Bosne, Austrije, Njemačke, stvarno ono, puno ljudi žele pomoći na sve moguće načine, donirati bilo šta mi treba, ljudi pitaju šta treba, donašaju, tu stvarno evo, toliko toga su mi donesli da jednostavno ćemo mi morati nekom drugom donirati stvari. U pomoć šesteročlanoj obitelji Sokač priskočila je i Zagrebačka županija. Župan Stjepan Kožić uručio im je preko Gradskog društva Crvenog križa Vrbovec jednokratnu pomoć u iznosu 50.000 kuna. Evo, sreća da se nije širilo dalje i sreća je tome što niko od ukućana na sreću evo, nije povrijeđen, nije nastradao, tako da se radi isključivo o materijalnoj šteti. Deveti je mjesec, vruće je, ali iza toga brzo će doći zima, pa bilo bi izuzetno dobro, kvalitetno da se to do zime osposobi, da ljudi mogu normalno preko zime živjeti. Na ulazu u Jaskansko gradsko groblje postavljeno je spomen obilježje nevinoj patnji hrvatskih žrtava svih ratova. Radi se o križu triotajstva, autora velečasnoga Zlatka Suca, pored kojeg su ispisana imena smrtno stradalih branitelja s prostora negdašnje općine Jastrebarsko. Inicijativu za postavljanje spomen obilježja pokrenula je Udruga policije branitelja Jastrebarsko još 2007. godine. Želja je bila da to bude mjesto spajanja naših različitosti, jedinstveno i posebno. Stoga je predsjednik udruge Ivan Hodak zahvalio velečasnom sucu koji je imao snage upustiti se u ovaj projekt. Uz brojne goste i jaskance svečanosti otvorenja i blagoslova spomen obilježja prisustvovao je i župan Stjepan Kožić, rekavši da ovo spomen obilježje bude poticaj svima onima koji pored njega prolaze, da se u tišini sjete prošlosti, a da nam ta prošlost prije svega bude učiteljica budućnosti. Dobrovoljno vatrogasno društvo Staro Čiče proslavilo je svoj 90. rođendan, a vatrogasna zajednica Zagrebačke županije svečanom je sjednicom obilježila 23 godine djelovanja. Bili smo i u Svetom Ivanu Zelini na natjecanju u lovnom streljaštvu. Lovačko društvo Srnjak bilo je domaćin ovogodišnjem natjecanju Županijskog lovačkog saveza u lovnom streljaštvu. Ovdje se ne natječu društva, ovdje se natječu lovni uredi. Znači, Lovački savez Zagrebačke županije je ustrojen po lovnim uredima. Ima 8 lovnih ureda, ovdje ih je prisutno 6 danas. Šebečić ističe kako je streljaštvo, otkako imamo olimpica u toj disciplini, postalo malo popularnije. No, discipline u kojima se natjecalo, lovački parkur i trap, drugačije su od onih sportskih. To je ono, izbacivanje glinenog golubova, gađanje gore u zraku, a ova druga disciplina, lovački parkur, ona je možda i interesantnija i zanimljivija, jer tu golubovi simuliraju ponašanje određenih vrsta divljači u prirodi. Sve se odvijalo na streljani Čekci u Svetom Ivanu Zelini, a otvorio ga je župan Stjepan Kožić. Ove godine za lovce je iz proračuna osigurano nešto više od 1,5 milijuna kuna. Pozivamo sve lovce koji se nisu još prijavili na natječaj koji je objavljen na web stranicama našeg odjela za poljoprivredu, da se prijave i da to iskoriste. Želim da i dalje razvijamo lovstvo, da taj turizam, da privlačimo i one druge, prije svega izvan granica Zagrebačke županije, a mi smo poznati evo, po prirodi, po određenim drugim prirodnim ljepotama i na taj način prije svega promoviramo lovstvo, ali promoviramo Zagrebačku županiju u cjelini. Organizatori su za natjecatelje pripremili pehare i medalje, a 6 najboljih strijelaca predstavljat će županiju na državnom natjecanju u Pleternici. Predsjedništvo i zapovjedništvo članica vatrogasne zajednice Zagrebačke županije okupilo se u Bistri na svečanoj sjednici kako bi proslavili 23 godine djelovanja spomenute zajednice. Prije 23 godine, 28. 8. u Samoboru je bila osnivačka skupština
i formirana je vatrogasna zajednica Zagrebačke županije. Ova zajednica danas broji 34 stalnih članica s 289 vatrogasnih društava i 4 javnih vatrogasnih postrojbi sa više od 15.000 članova. U toj vatrogasnoj zajednici Zagrebačke županije za tih 23 godine ostvarili velike rezultate, poboljšali opremanje vatrogasaca, opremanje tehnikom za više od 50%. Velik napredak posebno je ostvaren u posljednjih 10 godina. S godinama su rasli i prihodi koje izdvaja Zagrebačka županija za financiranje zajednice. Dakle, davanje je bilo prvo 1 milijun kuna, pa 1,5 milijuna, pa 3, pa onda smo 2007. došli na 4,5. To znate, onda nije isto kad vi imate dobit, dohodovnu moć da nabavite opremu, da nabavite vozila, ili kad je nemate. Županijska zajednica danas je značajan čimbenik u izgradnji hrvatskog vatrogastva, od pružanja direktne financijske potpore svojim članicama u nabavi vatrogasne opreme, osposobljavanju vatrogasaca, organizacijom vatrogasnih vježbi i seminara, vatrogasnih natjecanja do financiranja usvojenih programa. Ono što mi pokušavamo, mislim da smo uspjeli, ali još i dalje pokušavamo, da stvorimo timove, da primamo informaciju na vrijeme, zato imamo naš vatrogasni operativni centar, da se sve informacije slijevaju tamo u njega i da oni onda dižu snage koje mogu odgovoriti na te izazove. To pokušavamo i na tome radimo. Mi smo tu zato da to radimo što je moguće bolje, da pomažemo ljudima u svemu što je potrebno i ja vjerujem da na opće dobro svih naših mještana, a i šire, odrađujemo naš dio pošteno i zdušno, onako kako to treba po pravilima službe. Već punih 90 godina na turopoljskoj sceni vatrogastva djeluje dobrovoljno vatrogasno društvo Staro Čiče. U tih 90 godina imali smo najveću potporu mještana Staroga Čiča. Sva vozila, sve smo nabavili sredstvima naših mještana, naših članova, i to je najveća vrijednost koja ima to naše društvo. Većinu ovog društva čine žene, ističe predsjednik Matejić. A žene motivira prije svega natjecateljski duh, onda ih motivira druženje na tim natjecanjima. DVD Staro Čiče organizator je najstarijeg vatrogasnog kupa u županiji, te su prvi pokrenuli zimski vatrogasni kup u Velikoj Gorici. Stoga ni ne čudi da su u natjecateljskom dijelu pri samom vrhu. Pa imamo, evo, plasman ženske B ekipe na državno natjecanje. 2008. ženska A ekipa bila je četvrta u državi, tako da su to rezultati za jedno malo mjesto kakve Staro Čiče jako dobre. Kako bi društva funkcionirala i radila što bolje, pripomaže ih i Zagrebačka županija. Ove godine smo nabavili novo vozilo, novi pick-up, plan nam je još urediti još jednu cisternu. Još ono što je najvažnije, planiramo jednu monografiju, to je jedan dugoročni projekt. Nadamo se da ćemo sve ovo što su radili vrijedni ljudi kroz 90 godina ostaviti u pismenom tragu za one koji dolaze iza nas. Evo ime Zagreba. U organizaciji vatrogasne zajednice Zagrebačke županije u Domagoviću je održano županijsko vatrogasno natjecanje djece od 6 do 12 godina. Domaćini natjecanja bili su vatrogasna zajednica grada Jastrebarsko i DVD Domagović. Natjecalo se ukupno 69 ekipa, i to 44 ekipe u muškoj kategoriji te 25 u ženskoj. Svoju vještinu i brzinu pokazali su u dvije vježbe. Najbolja kod djevojčica bila je ekipa DVD-a Ribnica, druge su bile cure iz Hagnja, a treće djevojčice iz Mraclina. Među dječacima najuspješnija je bila domaćina DVD-a Domagović, drugi su bili dječaci iz Velike Bune, a treći iz DVD-a Ježevo. I za kraj vodimo vas u Svetu Nedjelju. Svetonedeljska fišijada još je jednom potvrdila kako je odavno prerasla okvire Zagrebačke županije. U spravljanju fiša natjecalo se 38 ekipa koje su došle iz različitih krajeva Hrvatske.
Htjeli smo na neki način Svetonedjeljska jezera pa i ova jezera u Rakitju koja su poznata po športskom ribolovu zaokružiti priču i isto tako i sa kulinarskim dijelom. Znamo da tu obitave velik broj dakle, kapitalne ribe, posebice šarana. Velik broj natjecatelja tu dolazi od posebice športskih ribolovaca na razno razna natjecanja, a htjeli smo zaokružiti priču sa jednom atraktivnom kulinarsko-turističkom manifestacijom što smo i uspjeli. Mislim da je to sada stvarno uzelo jedan zamah koji bi trebalo sad malo više, da velim tako, poboljšati, uljepšati, unaprijediti, tako da onda ta manifestacija dobi tak fino nekakvu reprezentaciju, reprezentativnu manifestaciju u Svetoj Nedjelji. Za potrebe fišijade podijeljeno je 700 kg ribe. To je oko 2500 do 3000 porcija fiša se podijeli tijekom dana. Koja je tajna vašeg fiša? To budemo u hodu rješavali tajnu. Ne, unaprijed ne znamo ništa. Mi dođemo da se zabavimo, kaj ispadne, ispadne. 3-4 vrste ribe i iz Vojvodine ili iz dola, negdje iz Slavonije. Dobra paprika i to je to. A ostali sastojci mi stavimo. S obzirom da je to jednodnevna manifestacija, organizatori su zadovoljni brojem posjetitelja, a ove ih je godine konačno poslužilo i dobro vrijeme. Pokrovitelj manifestacije bila je Zagrebačka županija. Kroz ovakve manifestacije nastojimo privući što veći broj gostiju, turista, izletnika, evo pa tako i ovdje, nadamo se da će pristići i doći velik broj gostiju, prvenstveno i iz grada Zagreba i okolice i naravno nastavit ćemo i dalje činiti sve kako bi naš evo, kontinentalni turizam podigli i privukli što više gostiju i izletnika. I ove godine posebna atrakcija manifestacije bio je fiš skuhan u loncu od 600 litara, koji je besplatno podijeljen posjetiteljima. To bi bilo sve u današnjoj emisiji. Nove zanimljivosti iz Zagrebačke županije donosimo vam ponovno za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav od cijele ekipe.